Poštovani gledatelji, još jednom dobra vam večer. Gledate vijesti Mreže TV Zagreb. Gradonačelnik grada Zagreba Tomislav Tomašević svečano je otvorio novoizgrađeni dječji vrtić u Ivanjoj Reki. Ovaj vrtić koji će djelovati kao područni objekt dječjeg vrtića Zrno primit će 5 odgojnih skupina s oko 100 djece. Ukupna vrijednost radova iznosi približno 4 milijuna eura. U Ivanjoj Reci otvoren je novo izgrađeni dječji vrtić koji će djelovati kao dio dječjeg vrtića Zrno, a moći će primiti 5 odgojnih skupina. I evo, drago mi je da i dalje idemo s onim planovima o znatnim kapitalnim ulaganjima u dječje vrtiće. I htio bi još jednom na početku zahvaliti svim kolegama iz gradske uprave i iz gradskog ureda za obrazovanje, mladi i sport, iz gradskog ureda za obnovu i izgradnju, iz gradskog ureda za upravljanje imovinom. Ukupna vrijednost radova iznosi oko 4 milijuna i 400 tisuća eura, a gradonačelnik Tomašević najavio je nova ulaganja u povećanje kapaciteta gradskih dječjih vrtića, te rekao da je to peti novo otvoreni takav prostor za vrijeme njegova mandata. Nismo mogli čekati one pozive i natječaje iz NPO-a, iz EU sredstava, jer smo morali hitno graditi vrtiće, tako da ćemo dio tih vrtića izgraditi u potpunosti sa gradskim sredstvima, a dio će biti sufinanciran iz NPO-a. Međutim, u prosjeku taj novac iz sufinanciranja iz NPO-a neće prelaziti više od oko 25%. Znači 75% i dalje će biti financiranje iz gradskog proračuna. Znate da je problem neupisane djeca u dječje vrtiće grada Zagreba nešto se desetljećima vuklo i doista ovo je renesansa kad govorimo o kapitalnim ulaganjima. Evo daću neke podatke i vidjet ćete da je to bez presedana u povijesti grada Zagreba, ali rekao bih ne samo grada Zagreba, nego i drugih gradova u Hrvatskoj. Naime, osim ovih 5 koji su otvoreni, trenutno su u izgradnji, još baš u izgradnji što se tiče radova, još 9 vrtića. Unatoč tome što su upisi u dječje vrtiće bili u svibnju, gradonačelnik Tomašević istaknuo je kako još ima slobodnih mjesta za djecu, te se zahvalio svima koji su sudjelovali. U ovaj objekt u Ivanja Reci sa 5 odgojnih skupina upisat ćemo 98 djece. Od toga 63 u vrtičke skupine i 35 u jasličke. Novim prostorima kao i bogatom opremom koju možete vidjeti u ovom vrtiću podići ćemo kvalitetu odgojno-obrazovnog rada. Zaista možemo reći da je ova ovdje zajednica s puno mladih obitelji dobila vrtić 21. stoljeća, odnosno vrtić koji svojim bogatim prostorno-materijalnim okruženjem potiče djecu na rast i razvoj te pruža podršku roditeljima. Novi dječji vrtić na istoku grada kreće sa radom ove jeseni, a osim povećanog broja upisane djece otvorit će i nova radna mjesta. Gradonačelnik Zagreba Tomislav Tomašević proteklog je vikenda na Zagrebačkom europskom trgu predstavio Fulir, pilot uslugu besplatnog javnog prijevoza u pješačkoj zoni, kojim se nastoji olakšati kretanje građana starije životne dobi, ali i svima onima kojima je to potrebno. Nova usluga grada Zagreba Fulir brojnim će građanima omogućiti lakše i brže kretanje pješačkim zonama u centru grada, a nastala je po uzoru na uslugu ovog tipa koja se pruža građanima Ljubljane. Uz pomoć ovih vozila građani u pješkoj zoni, a posebice građani starije životne dobi kojima je kretanje otežano ili osobe s invaliditetom, mogu naručiti ova vozila mogu ih naručiti telefonom, mogu ih zaustaviti kad ih vide u prostoru ulica i trgova pješke zone i znači tako jednostavno doći do svoje destinacije. Znači to je usluga koja, kažem, postoji u Ljubljani, u centru grada i želimo isto tako uvesti u Zagrebu. Riječ je o pilot projektu u sklopu kojeg će do rujna građanima na raspolaganju biti 4 električna vozila koja će raditi u 2 smjene u parovima, a ako se pokaže da je potreba za vozilima veća, njihov broj će se povećati. Riječ je o vozilima koja je nabavila prethodna gradska vlast. Trenutno imamo 12 vozila koje su prije kupljena i želio bih to objasniti da li je to nešto što je već do sada bilo i lansirano od strane prethodne vlasti, nije. Kao prvo, projekt koji su oni tada lansirali je propao i nije funkcionirao jer je bio lansiran za vrijeme zime. S druge strane, karta je koštala 10 kuna, a ova usluga Fulir je besplatna. S treće strane, su ta vozila imali konkretnu rutu kao recimo autobusi, znači jasnu fiksnu rutu, a ovdje zapravo će ići do destinacije i rutom kako po želji
građana koji se voze sa ovim vozilom. Vozila će biti dostupna do 31. listopada, a ako se pokaže potreba, grad će nabaviti i ona opremljena za vožnju zimi. Radno vrijeme vozila bit će od 8 do 20 sati svakim danom, uključujući i vikende, ali i blagdane. Prometovat će se od Draškovićeve ulice do Trga Republike Hrvatske, a pojašnjeno je i jesu li vozila prilagođena osobama s invaliditetom. Dijelu osoba, postoje razne invaliditete, dijelu osoba svakako jesu, a dijelu osoba nisu prilagođeni. Te osobe koji invalidskim kolicima naravno se ne mogu ovdje voziti, oni imaju drugu vrstu prijevoza, ali evo, gledali smo da prvenstveno bude za starije osobe, osobe slabije pokretljivosti i da njima olakšamo, a onda kad bude kapaciteta i za sve druge. Ovaj projekt nastao je upravo u suradnji Zagrebačkog električnog tramvaja i grada Zagreba, a ovim vozilima nekada se prometovalo zagrebačkim grobljima. Ovo je zapravo na neki način jedan nastavak te suradnje sa gradom Zagrebom, Zeta i grada Zagreba i firmi grada Zagreba, tako da na grobljima su već sad čini mi se godinu dana skoro je ta usluga i bila izvanredno prihvaćena. Tako da je vrlo korisna i ljudi su s njom zadovoljni i naprosto ovo je jedan normalan nastavak upotrebe tih vozila. Pilot projektom Fulir brojnim će se građanima teže pokretljivosti omogućiti brzo i efikasno kretanje gradom, a mnoge od njih zasigurno će obradovati i činjenica da će se njima moći voziti i zimi. U prostorijama Zagrebačke županije dodijeljeni su ugovori o sufinanciranju programa Zaželi, prevencija i institucionalizacije. Zamjenik župana Ervin Kolarec uručio je ugovore predstavnicima Crvenog križa, ukupne vrijednosti od gotovo 70.000 eura. Projektom Zaželi, prevencija institucionalizacije, planira se osigurati dugotrajna skrb, povećanje socijalne uključenosti i prevencija institucionalizacije osoba starijih od 65 godina i odraslih osoba s invaliditetom. Tijekom trajanja projekta, 30 zaposlenika pružat će potporu i usluge obavljanja svakodnevnih potreba za 180 korisnika izabranih na javnom pozivu. Evo ima jedan poznat refren, sve je lako kad si mlad, međutim, starost nas sviju čeka, što smo svjesni, i dužnost je mlađih generacija skrbiti onima koji trebaju našu pomoć, ali koji su gradili našu sadašnjost i budućnost. Upravo ovaj projekt Zaželi smatram da je jedan izuzetno kvalitetan projekt. On je dokaz da jednom upornošću, zajedništvom, solidarnošću, jednom humanošću možemo puno toga napraviti kako bi unaprijedili život prije svega naših starijih sugrađana, ali i osoba s invaliditetom. Upravo i cilj ovog projekta je da pomognemo ranjivim skupinama. Usluge poput organiziranja prehrane, obavljanja kućanskih poslova, održavanje osobne higijene i zadovoljavanje drugih svakodnevnih potreba od velike je važnosti za korisnike projekta. Kada pogledate i vidite da se uključila i Zagrebačka županija, koja će za svaku geronto domaćicu osigurati božićnicu i uskrsnicu, a to je ukupan iznos na bazi godine 700 eura, onda dobijete, što je vrlo važno istaknuti, 547 zadovoljnijih korisnika, dobijete naše sugrađane čija će se kvaliteta života zasigurno poboljšati, biti na jednoj višoj razini, a to i je cilj ovoga projekta. Zagrebačka županija u tu je svrhu osigurala ukupan iznos od 68.600 eura, a projekt se provodi i financira kroz Europski socijalni fond Plus. U aktivnosti projekta sudjeluju društva Crvenog križa iz grada Zagreba, Zagrebačke županije, Karlovačke, Krapinsko-zagorske, Varaždinske, Međimurske, Bjelovarsko-bilogorske i Koprivničko-križevačke županije. Naš rad se uglavnom svodi na taj dio da mi pomažemo u kućanskim poslovima. Mi smo u kontaktu sa njihovim liječnikom, odlazimo u ljekarnu, u trgovinu po prehrambene namirnice. Ja sam sa ovim poslom zadovoljna, dugo godina nisam bila radila. Ovaj posao me ispunjava, koliko god dam ja tim korisnicima, oni daju još više meni. Oni uzvraćaju tu nesebičnu ljubav. Kad mi pokucamo na njihova vrata, tu se osjeća već radost. Mi njih uvodimo u taj vanjski svijet. To je nešto neizmjerno. Neizmjerno, vjerujte mi. Ja sam ponosna na sebe i na njih. Korisnici će se primati u projekt prema redoslijedu za primanja prijava dok se ne popuni potreban broj, a ostali su na rezervnoj listi.
Dom zdravlja Krapinsko-zagorske županije je obogatio vlastiti vozni park sa 9 novih vozila. Primopredaja vozila je održana u Krapini ispred Županijskog doma zdravlja, a vrijednost investicije iznosi oko 151.000 eura. Dolaskom novih vozila za potrebe patronaže, laboratorija i palijativne skrbi, zdravstvena zaštita pacijenata sa područja Krapinsko-zagorske županije je unaprijeđena. Vi znate koliko županija čitavo ovo vrijeme ulaže u zdravstveni sustav Krapinsko-zagorske županije i pogotovo kad uzmemo u obzir dom zdravlja, da dom zdravlja nikada nije poslovao negativno, da manirom dobrog gospodara smo čitavo vrijeme vodili brigu o samom poslovanju, a da s jedne strane to naši pacijenti ni u jednom trenutku ne osjete da pače, da imaju sve što im je potrebno, ali isto tako da pratimo, znači, potrebe naših djelatnica i djelatnika i da ulazimo u investicije baš u onom trenutku kad je to najpotrebnije. Vrijednost investicije iznosi oko 151.000 eura, a iz decentraliziranih sredstava financirana su samo 2 patronažna vozila. Ono što vam želim reći, a to je da je Dom zdravlja nabavio 8 malih vozila za patronažu i laboratorije naše i jedno vozilo za tehničku službu. Vrijednost nabave je 150.000 eura, od toga 2 patronažna vozila bit će plaćena ili iz decentraliziranih sredstava u iznosu od 32.000 eura. Ono što želim reći, vi koji nas pratite vjerno, da se trudimo da našim djelatnicima osiguramo najbolje uvjete za rad, a isto tako trudimo se i da našim pacijentima pružimo maksimalnu zdravstvenu zaštitu koju svi oni zaslužuju. Na području Krapinsko-zagorske županije preko 5000 stanovnika treba usluge patronažne službe, a čak 200 pacijenata koristi usluge palijativne skrbi. Izuzetno je važno da primarna zdravstvena zaštita bude stvarno dostupna podjednako u svakom kutku naše Krapinsko-zagorske županije. Upravo sa ovim vozilima i patronažnu službu i laboratorijske usluge i palijativnu skrb zapravo dovodimo u svaki kutak naše Krapinsko-zagorske županije. Što se tiče patronažne službe, 25 je ugovorenih timova, za jedan tim je na 5100 stanovnika, što zapravo znači da je dobra pokrivenost patronažne službe, ali ono što treba reći da je zapravo svrha patronažne službe preventivno djelovanje i očuvanje zdravlja. Od ukupno 9 vozila, 2 vozila idu za patronažu u Zlatar Bistricu, Mače, Hrašćinu i Budinšćinu, 1 za Zabok, 2 za laboratorije u Krapini i Joroslavju, te 2 za patronažu i laboratoriju u Pregradi. 1 vozilo je namijenjeno za koordinatora palijativne skrbi, a 1 za potrebe tehničke službe. Ovo je bila najbolja Terezijana u povijesti, poručuju čelnici grada Bjelovara. A najbolje ima i svoju cijenu, pa je tako ovogodišnje održavanje Terezijane koštalo oko 310.000 eura. Završila je 28. Terezijana, koja je prema riječima čelnika grada Bjelovara bila najbolja do sada. Mi već sad znamo koji su neki možda mali nedostaci koji građani nisu uopće niti primijetili, jer naravno moramo već sad spremati Terezijanu koja će biti najbolja ikad. Dakle, da su već praktički od danas će krenuti pripreme za najbolju Terezijanu ikada, to će biti Terezijana 2025. godine. To nam je sad neka krilatica, da uvijek radimo najbolju Terezijanu ikad i uvijek dižemo ljestvicu više. Građani su mi baš jučer čestitali i rekli, to je to, ne može više, može više, barem 20% može biti još bolja, kao što smo rekli prošle godine, će ova biti 20% bolja, tako će biti i sljedeća 2025. isto tako jednako dobra. Danas smo dobili Terezijanu kao jednu spoj urbane manifestacije i tradicionalne manifestacije. Spoj okusa Bilogore, gdje nastupaju sva naša kulturno-umjetnička društva i pokazujemo raskoš tradicije, običaja i kulture koje zasigurno ovdje u Bjelovaru i na Bilogori imamo, ali s druge strane onaj urbani dio, festival svjetla, dakle kojemu isto tako je bio jedan dodatan spektakl i jedna nova dimenzija koja je ove godine dodana na Terezijani. Kada govorimo o Terezijani, tada govorimo o manifestaciji koja popunjava sve smještene kapacitete na području Bjelovara,
Bilogore i šire okolice. Dakle, svi smješteni kapaciteti bili su popunjeni, što znači da su ljudi zaista prepoznali manifestaciju Terezijanu, došli ovdje, prespavali, popili piće, kavu, sok, pivu, pojeli nešto i zadržali se ovdje i uživali u našem Bjelovaru. U konačnici, ovogodišnja Terezijana koštala je oko 310 tisuća eura. Naravno da manifestacija košta, nisu niti ti izvođači besplatni, nije niti neki drugi sadržaj besplatan, ali cijena nije toliko velika koliko bi ona mogla biti, ali ono što je bitno i u čemu se razlikujemo od drugih festivala, to je da više od 1/3 cijene troškova pokrivaju sponzori. Privatni sponzor, ja se zahvaljujem obrtnicima bjelovarskim, ja se zahvaljujem bjelovarskim poduzetnicima, Hrvatskoj turističkoj zajednici i naravno izlagačima koji su platili tu cijenu zakupa koja je najmanji udio u tom sponzorstvu. Cijena je koštanja oko, još zbrajamo račune, ali tu negdje oko 310 tisuća eura košta naša Terezijana, a oko 125 tisuća eura imamo sponzorskih sredstava i zaista se zahvaljujem na tome. Želja čelnika grada je Terezijanu pretvoriti u najveću manifestaciju u ovom dijelu Hrvatske. Terezijana je živi organizam koji se mora stvarati i raditi. Mi želimo doista da ona postane, da prešišamo sve kontinentalne manifestacije. Dobro ste čuli sve, dakle i Špancirfest i Renesansni festival. Tu smo negdje sad po ovim brojkama koje mi imamo, definitivno smo jako, jako blizu. I još se tu može dodati još tih nekih urbanih elemenata, jednu višu razinu. Ja doista vjerujem da ćemo već sljedeće godine dobar dio toga dodatno izmijeniti. Iduća Terezijana trajat će dan duže, a održavat će se od 18. do 22. lipnja 2025. Grad Jastrebarsko je ove godine domaćin Europskog natjecanja arborista. Natjecanje se održava po prvi put u Hrvatskoj, a jedno je u nizu događanja koje će obilježiti ovogodišnju turističku sezonu drugog najposjećenijeg grada Zagrebačke županije. Turistička sezona u Jastrebarskom neće nimalo biti dosadna, zahvaljujući bogatoj ponudi događanja koja će se održati tijekom ljetnih mjeseci. Od 21. do 22. lipnja, kada će se održati turnir ulice. Potom od 22. lipnja pa sve do 30. lipnja ovdje u Perivoju, u središtu našeg grada, održat će se ljeto u Jaski. Potom od 28. do 30. lipnja, također ispred u Perivoju, ispred žitnice i samog dvorca koji je u rekonstrukciji, održat će se Žumberak trail. Nikad bogatiji i nikad raznolikojeg sadržaja. Potom od 5. srpnja sve do 7. srpnja u Perivoju također će se održati jedna posebna manifestacija koja će se premijerno održati u Hrvatskoj i ovim načinom Jastrebarsko će biti domaćin same te manifestacije, a to je Europsko natjecanje penjanje po stabalima, te zadnje od 7. srpnja održat će se također nova manifestacija, nagrada grada Jastrebarskog. Događanja su namijenjena domaćem stanovništvu i turistima, a ujedno su i dokaz da tijekom ljetnih mjeseci turizam na kontinentu ne jenjava. I ova destinacija postaje sve značajnija na kontinentalnoj karti Hrvatske. Prvenstveno ovdje moram istaknuti značaj u doprinosu rasta i razvoja gospodarstva turizma Zagrebačke županije, jer je Jastrebarsko sada drugi grad koji se nalazi po značaju od strane turizma Zagrebačke županije. Ovo što možemo danas reći je da se ovdje nalaze svi oni dionici koji su ključni i pokazuju da turizam ne jenjava na kontinentu u vrijeme ljeta. Ovdje imamo manifestacije koje su iznimno značajne, a posebno ovdje želim izdvojiti Žumberak trail koji iz godine u godinu pokazuje sve veći napredak, sve veći broj, ja bih rekla, natjecatelje, svi onih dionika koji su ključni da bi se takav jedan napredak i postigao. Grad Jastrebarsko je drugi po redu grad u Zagrebačkoj županiji po broju ostvarenih dolazaka i noćenja turista, a održavanjem događaja tijekom ljeta boravak turista u destinaciji je sadržajniji. Jaska je sve više prepoznata kao destinacija različitih sadržaja, kako u kulturološkom, tako u sportskom, tako u automobilizmu, evo i u nečem novom, znači to je arboristi, znači penjači na stablima, kao i ponudi glazbenoj koja će biti evo kroz ljeto u Jaski ovdje održana. I s ovog mjesta mogu jedino zahvaliti svima onima
koji čine sve evo da upravo to tako i bude, da Jaska ima što ponuditi. Znači i nogometašima, veteranima NK Jaske Vinogradara, Jastreb Extreme, znači klubu koji već godinama organizira Žumberak Trail kao jednu od, rekao bih, najjačih trkačkih manifestacija na ovom području. Evo našim automobilistima i naravno nečem što će biti novo, a to su arboristi, to će biti, vjerujem, jedna jako, jako atraktivna i lijepa priča. Evo, pozivam sve u Jasku i ovi dani koji su pred nama pokazat će da Jaska ima što ponuditi. Posebna pozornost među događanjima u Jastrebarskom je posvećena organizaciji Europskog natjecanja arborista, koje će se po prvi put održati ove godine u Hrvatskoj. Ono što mi je posebno drago je da se to odvija ove godine u gradu Jastrebarskom, u mome gradu, u perivoju dvorca Erdedi, koji je proglašen najljepšim perivojem u Hrvatskoj i kao takav predstavlja izvanredan poligon za to što ćemo ovdje organizirati. Ono drugo što me također jako veseli je da ova godina, znači, je i rekordna što se tiče europskog natjecanja penjača arborista, pa smo tako morali prije vremena zatvoriti registracije za volontere jer nam se već prijavilo preko 110 volontera iz 24 različite države svijeta. Očekuje se preko 80 natjecatelja iz svih zemalja Europe i gostujući natjecatelji iz SAD-a, Novog Zelanda i Australije. Hrvatska je izabrana za domaćina ovogodišnjeg natjecanja arborista, zbog čega će se država kao i grad Jastrebarsko uspješno pozicionirati na listu ekološki osvještenih turističkih destinacija i time privući veći broj turista, što i jest konačan cilj održavanja ljetnih događaja u gradu ove sezone. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja večerašnjih vijesti. Hvala vam na pozornosti, želim vam ugodan ostatak večeri. Srdačan pozdrav!